Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo. Virovitičko-podravska županija pomaže privatnom turističkom sektoru u podizanju kvalitete i standarda smještajnih objekata. Otvaraju javni poziv kroz koji će sufinancirati izgradnju bazena, vidikovaca, igrališta i sličnih turističkih sadržaja. Uskoro počinje rekonstrukcija nogostupa i pješačkih prijelaza u Virovitičkoj ulici Zbora Narodne garde. Sve kako bi taj dio grada bio prometno sigurniji. 11 orača iz Virovitičko-podravske županije odmjerilo snage na županijskom natjecanju u Oranju. Pobjedu su odnijeli mladi poljoprivrednici Ivan Mikić i Dražen Ponjević. Virovitičko-podravska županija i tamošnja turistička zajednica odlučili su pomoći privatnom turističkom sektoru. Raspisat će javni poziv unaprjeđenje kvalitete smještajne ponude na destinaciji Slavonija i Podravina i po prvi puta sufinancirati turističke projekte. Cilj poziva je podizanje kvalitete i standarda smještajnih objekata na tom području, a dodijelit će se ukupno 132 tisuće eura, odnosno maksimalno do 7 tisuća eura po jednom korisniku. Na području Virovitičko-podravske županije trenutno je 86 komercijalnih turističkih objekata koji imaju 408 smještajnih jedinica, odnosno 889 ležajeva. Svima njima županija i tamošnja turistička zajednica odlučile su pomoći te sufinancirati turističke projekte. S obzirom da su prema našim podacima koje imamo dostupno e-vizitoru, naši smještajni kapaciteti većinom registrirani na 3 zvjezdice ili niže, odlučili smo pomoći našim privatnim iznajmljivačima, odnosno komercijalnom smještaju, da poboljšaju kvalitetu svojih smještajnih objekata kako bismo privukli veći broj posjetitelja, s obzirom da ponudu ovu svu okolu već imamo, a i mi isto tako primjećujemo da su svi oni najkvalitetniji i najuređeniji smještajni kapaciteti prvi popunjeni i najviši broj dolazaka i noćenja ostvaruju. Kako bi pomogli privatnom turističkom sektoru, raspisat će se javni poziv unapređenje kvalitete smještajne ponude na destinaciji Slavonija i Baranja, čiji cilj je upravo to, podići kvalitetu i standard smještajnih objekata. Ukupna planirana vrijednost javnog poziva za 2024. Bit će 132 tisuće eura. Mi smo do sada, kao što sam rekao, dosta ulagali u javnu turističku infrastrukturu, čime smo obnavljali kulturnu baštinu, prirodnu baštinu, ulagali smo u dvorce, kurije, posjetiteljske centre, dok za privatne turističke projekte nisu bila izdvajana do sada nikakva sredstva s naše strane. Na javni poziv moći će se javiti fizičke i pravne osobe i to za cijeli niz projekata, od opremanja, izgradnje bazena, igrališta, vidikovaca i pješačkih staza. Na tom području turisti u prosjeku ostaju 2-3 dana, a cilj je to kroz javni poziv produžiti. Sredstva će se odobravati za sljedeće aktivnosti, odnosno prihvatljivi troškovi financiranja će biti obnova, rekonstrukcija i opremanje postojećih smještajnih objekata i njihovih pratećih sadržaja. Tu spadaju hoteli, kampovi, ostali ugostiteljski objekti za smještaj, znači sobe, apartmani, studio apartmani, kuća za odmor, prenoćište, odmarališta, hosteli, planinarski domovi, lovački domovi, objekti za robinzonski smještaj. Dakle, sve ono je pokriveno što imamo na području naše županije. Po jednom korisniku dodijelit će se maksimalno 7000 eura potpora i sufinanciranje do 50% prihvatljivih troškova. Javni poziv je namijenjen isključivo privatnom sektoru. Do sada je županija u turističke projekte zajedno sa sredstvima Europske unije u zadnjih možda desetak ili malo više godina ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, ali koristeći predpristupne fondove uložila nekih 70 miliona eura i to je sigurno jedna velika stvar i tu se vide i veliki pomaci, pogotovo kada govorimo i o broju dolazaka i o broju noćenja turista na području naše županije prije sve te infrastrukture i danas nakon što je to sve izgrađeno. I kažem, mislim da smo sa svim tim projektima napravili jednu bazu, jedan temelj za privlačenje turista, a sada evo želimo pomoći privatnom sektoru da oni također unaprijede svoju ponudu
Javni poziv bit će raspisan sutra i trajati 45 dana, a sve potrebne informacije bit će dostupne na web stranici Turističke zajednice Virovitičko-podravske županije. Ministarstvo unutarnjih poslova sufinancirat će u Virovitici kroz Nacionalni plan sigurnosti cestovnog prometa rekonstrukciju nogostupa u ulici Zbora Narodne garde. Uz to uredit će se oba pješačka prijelaza u toj ulici, a na prijelazu kod tehničke škole bit će postavljen semafor. Kako se radi o vrlo frekventnoj gradskoj zoni kojom prolazi najviše djece s područja cijelog grada, ali i okolice, a u blizini se nalaze i srednje škole, sportske dvorane te sportski tereni, na pješačkom prijelazu će se nalaziti pozivni semaforski uređaj s radarskim mjeračem i pokazivačem brzine. To će omogućiti promjenu u crveno svjetlo na semaforu ako je izmjerena brzina veća od dopuštene. Procijenjena vrijednost radova je 250.000 eura, a kroz nacionalni plan sigurnosti cestovnog prometa gradu Virovitici je odobreno 63.000 eura. Da se dobrim oranjem stvaraju najbolji uvjeti za kasniju proizvodnju, dobro znaju svi poljoprivrednici od onih najmlađih pa sve do najiskusnijih. A upravo ovi potonji s područja Virovitičko-podravske županije okupili su se proteklog vikenda u Orešcu na 18. županijskom natjecanju orača. Njih 11 odmjerilo je snage u dvije kategorije, petorica u kategoriji plugova ravnjaka i 6 natjecatelja u kategoriji plugova premetnjaka. Pobjedu su odnijeli mladi poljoprivrednici Ivan Mikić i Dražen Ponjević. Da bez dobre brazde i dobrog oranja nema ni sjetve ni žetve, još od malih nogu dobro zna i Ivan Mikić iz Slatine. Svoje je umijeće u oranju protekli vikend pokazao na 18. natjecanju orača u Orešcu. Naučio me moj otac, a prije svega došao sam tu isto, kažem, radi natjecanja, a sve u svemu natječem se u kategoriji pluga ravnjaka. Nije mi prvi put, već 4 godine aktivno orem u udruzi orača i zadovoljan sam sve u svemu, zadovoljan sam i evo, nadam se da ću danas postići jedan dobar rezultat. I tako je i bilo. Sve ono čemu se nadao na ovom natjecanju, na Ivanovu se sreću i obistinilo, pa je pobijedio u kategoriji pluga ravnjaka. Njegov se kolega pak Dražen Ponjević iz Novaka okitio pobjedničkom titulom u kategoriji pluga premetnjaka. Nadam se da će brazda biti lijepo složena, sam izgled, dobra dubina i pravac. Koliko treba biti otprilike dubina? A od nekih 15 do 20 cm. Sve u svemu to igra ulogu, ali mi to ne igramo. Najviše igraju suci, oni će reći svoje, a mi se nadamo dobrom rezultatu. Osim dubine i pravca, elementi koji su se na ovom natjecanju vrednovali su i otvaranje prve brazde. Naor, sjetveni sloj, te ulazi i izlazi sa parcele. Elementi oranja su isti kao i normalnom oranju, ali međutim natjecateljsko oranje kao takvo ipak zahtjeva određenu preciznost, zahtjeva određenu strpljenje i zahtjeva znači pravac orača. Najbitnija stvar kod oranja je pravac, a sve ostalo se može istrenirati i uvježbati sa naravno kvalitetnim plugom, kvalitetnim pristupom treninzima. Trenirao je oranje dugo vremena i Josip Martinović iz Štaglinca, koji se lani okitio titulom najboljeg orača Hrvatske u kategoriji plugova premetnjaka, te si je tako osigurao nastup na predstojećem svjetskom prvenstvu. U Orešcu je bodrio svoje kolege. Sudjelujem na natjecanjima već 10 godina. Prošle godine sam bio državni prvak na natjecanju koje je bilo u Istri. I također prošle godine sam sudjelovao na svjetskom natjecanju u oranju koje je održano u Latviji, a ove godine idem u Estoniju na svjetsko natjecanje. Složni su svi natjecatelji da je trening i ljubav prema poljoprivredi siguran put ka dobrom rezultatu. Trening i samo trening ako se ima vremena. Da. I ko misli normalno išna državna, treba puno trenirati i onda bude i rezultate. Treniram na malte ne kao i samo natjecanje, vježbam sve elemente od otvaranja naora, samog polišavanja pluga, razrez, znači se elemente koje se ocjenjuje, to radimo na treningu. Natjecanje su organizirali Virovitičko-podravska županija, Udruga orača Virovitičko-podravske županije i općina Suhopolje. Pobjednicima je osigurano mjesto na državnom natjecanju u oranju, koje će se održati 27. i 28. rujna u Velikoj Gorici.
Pogledajmo još vremensku prognozu. Sutra će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima. Izgledni su kiša te pljuskovi, prije podne uglavnom na Jadranu i krajevima uz njega, a prema večeri i u središnjim te istočnim predjelima. Krajem dana se duž obale očekuju i pljuskovi praćeni grmljavinom. Na sjevernom Jadranu mjestimice moguće i izraženiji. Vjetar slab do umjeren, jugoistočni i istočni, na istoku lokalno s jakim udarima. Na Jadranu će puhati umjereno i jako jugo. Najniža temperatura bit će od 8 do 12, na Jadranu između 14 i 17, a najviša dnevna većinom od 18 do 23 Celzijeva stupnja. Nepovoljne biometeorološke prilike će se zadržati na Jadranu, gdje bi uz jugo, osim meteoropata, i mnogi drugi ljudi mogli biti slabije koncentracije i radnog učinka, a moguća je i pojava glavobolje i nesanice. Kod kroničnih bolesnika moguće su veće tegobe. Razmjerno povoljni do razmjerno nepovoljni biometeorološki uvjeti zbog promjenjivo oblačnog i nestabilnog vremena u unutrašnjosti Hrvatske kvarit će raspoloženje i stvarati druge manje poteškoće meteoropatima i kroničnim bolesnicima u tom dijelu zemlje. Idućih će dana biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima te nestabilno. Mjestimična kiša bit će češća u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu, a posebice su u četvrtak navečer i u noći na petak mogući izraženiji i lokalno obilniji pljuskovi praćeni grmljavinom. U subotu će biti sunčanije uz rijetku oborinu. Vjetar na kopnu slab do umjeren, jugoistočni i istočni, na istoku na udare i jak, od petka jugozapadni. Na Jadranu će puhati umjereno do jako jugo, ponegdje i olujno, u petak u postupnom slabljenju i okretanju na jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Temperatura zraka neće se znatnije mijenjati. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji, i do sutra u 18:30. Lijep pozdrav!